Sedmogodišnja Dijara i njezin 4 godine stari brat Damjan ludi su za šahom. Pa volim igrati šah, zabavljam se kad igram šah. Jednostavno se zabavljam kad igram šah. Počeo sam sa 4,5 godine igrati. Kad igram zabavno mi igra šah. Pa su se tako prijavili na međunarodni šahovski turnir. Od 156 igrača koji su došli sa svih strana svijeta, 30 je Zadrana. Veliki broj igrača koji su zapravo naučili šah u zadnjih nekoliko godina ili zadnjih 10 godina. To znači da je promijenjena slika o šahu kao jednoj vrijednoj, zanimljivoj igri, sportu i druženju. Dobro to znak Xiao koji je sa četvoricom kolega došao iz daleke Kine. Ovdje sam isključivo zbog šaha. I čini se da nije pogriješio. Ovaj turnir je svakako najbolji turnir u Hrvatskoj i najbolji turnir u ovom dijelu Europe, u jugoistočnoj Europi. Drevna igra tako je opet postala vrlo popularna, a možda baš ovdje stasa budući šahovski prvak.